Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine stavila je van snage odrednicu izbornog zakona i u toj odluci Ustavnog suda se kaže da se promjena mora napraviti u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Kako te promjene nema u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine za izborni zakon, vrlo je jasno da ne postoje ustavne, odnosno zakonske mogućnosti da se organiziraju izbori na način kako je to čulo se ovih dana od nekog dijela predstavnika Središnjeg izbornog povjerenstva, odnosno čak i međunarodne zajednice. Ja kad sam ručao u subotu ovde sa gospodinom Schmidtom, to sam precizno kazao da ne znam čim je izazvan na početku pregovora, da neko ohrabri toliko jednu stranu da ne mora ništa dogovarati ili izbor će biti šta god vi razgovarali ili pregovarali. Znači, ovo što govorim ima utemeljenje u odluci Ustavnog suda. I ja i dalje mislim da nema nikakvih preduvjeta da se organiziraju izbori ako nećemo promijeniti izborni zakon i ono što je Ustavni sud stavio van snage.